srdačno pozdravljam. Nažalost, demografija je vladajućima, ali očigledno i dobrom dijelu opozicije, zadnja rupa na svirali. Naime, mogu otvoreno jasno reći da smo mi možda jedini da 5 amandmana državni proračun vezano za demografiju. Svih 5 amandmana su redom odbijeni. Spomenut ću samo neke, to je dječji doplatak za svu djecu bez obzira na imovinski cenzus, jer je to dodatak djeci, a ne roditeljski dodatak. Zatim uvođenje instituta majke, odgajateljice u nešto kvalitetnijem obliku na razini cijele Hrvatske u smislu da majka može odabrati hoće li ostati u radnom odnosu i dobivati veću plaću, odnosno bruto iznos plaće, pak sjediti doma, imati određenu naknadu, biti sa svojom djecom. Jedan bio i uvođenje i produljenje roka za puno radno vrijeme na 4 sata za majke sa više djece. Jer znamo da obiteljima sa više djece, pored te financijske pomoći, je izuzetno bitno vrijeme, odnosno majkama, da se mogu posvetiti svojoj djeci. Nažalost, evo, sve je to odbijeno i evo, još jedan put pozivamo i premijera da pozove sve parlamentarne stranke na jedan zajednički sastanak i demografe kako bi zajedno izradili jednu strategiju demografskog Hrvatske sljedećih 50 godina, jer smatramo da ovdje se ne treba baviti strančarenjem. Ovo je pitanje svih pitanja, ovo pitanje biti ili ne biti, odnosno opstojnosti hrvatskog naroda. Kao što je evo i kolegica rekla, to je naravno niz drugih prijedloga koje ćemo i mi kao Hrvatski suverenisti iznijeti u sljedećih nekoliko dana u javnosti, jer smatramo da se olako prelazi preko toga da je rezultat popisa stanovništva došao što se tiče prijedloga vladajućih u tom smjeru da će doći do prekrajanja izbornih jedinica kako SDP-a, tako i HDZ-a, znači, a rak rana društva ne spominje niti se želi uhvatiti u koštac sa istim. Evo, hvala vam lijepa, to ne smo za pitanje.